Mi dalje govorimo o izborima za Američki kongres i 35 mjesta u Senatu. Gost vijesti Al Jazeera u Zagrebu je novinar Tomislav Jakić. Gospodine Jakiću, ako su se ovi izbori smatrali referendumom o dosadašnjoj politici Donalda Trumpa, šta je onda poruka birača Donaldu Trumpu? Pa gledajte, ja bih prije svega rekao da su svaki izbori u pola predsjedničkog mandata jedna vrsta referenduma o službujućem predsjedniku. U ovom slučaju, sada kod Donalda Trumpa, to se posebno naglašavalo zbog toga što je on jedan do krajnjih granica kontroverzni predsjednik koji polarizira. To je svakako, dakle, bio referendum i o Trumpu i taj referendum nije ispao onako kako je Trump očekivao i onako kako bi se moglo zaključiti iz njegovih tvitova. To nije globalno gledano u kada uzme kongres kao kongres, Trump i republikanci su izgubili. Većina demokrata u predstavničkom domu znači da će se lakše pokretati istrage o Trumpovim djelatnostima, ne samo ona koja je, po mojem mišljenju, i onako jedan pucanj u prazno u ruskom utjecaju na izbore, nego i u raznim drugim aspektima Trumpovih djelatnosti. S druge strane, republikanska većina u Senatu znači da će se Trump lakše rješavati ljudi iz svoje administracije koje mu više nisu po volji, imenovati drugi, jer imenovanja idu preko Senata. Opet, ako idemo natrag na predstavnički dom, većina demokrata znači da će se u predstavničkom domu moći postaviti pitanje impeachmenta, dakle smjenjivanja predsjednika, ali republikanska većina u Senatu to neće prihvatiti, tako da impeachment kao realna mogućnost otpada. Facit svega, ono na što bih ja sve ove rezultate, to je činjenica da je Amerika pokazala ovim rezultatima da je, ja neću reći nepovratno, ali za dugi niz godina jedna oštro podijeljena zemlja. O čemu u ostalom govori i činjenica da su mnogi rezultati vrlo tijesni. Imate recimo 49,1 naprema 48,7 ili tome slično. Dakle, jedva da onaj koji pobjeđuje je uspio pobjediti, a onaj koji je izgubio je sa malo više glasova mogao pobjediti. Dakle, jedna podijeljena Amerika, što će nesumnjivo imati utjecaj na ponašanje Amerike ne samo na unutrašnjoj sceni, nego i u globalnim okvirima. A šta vi mislite nakon ovih izbora? Hoće li Donald Trump mijenjati svoju politiku imajući u vidu da su predsjednički izbori za 2 godine? Ja ću se sada pozvati na nekoga tko je sasvim sigurno upućeniji od mene u američku scenu. To je nekadašnja zvijezda CNN-a Larry King, koji danas, što mnogi ljudi ne znaju, ima i dalje svoju emisiju, ali na onom kanalu kojega i Amerika i zapadni svijet proziva kao velikog neprijatelja demokracije, na kanalu Russia Today. Larry King je danas na Russia Today komentirao ove izbore i on se pozvao na to da on osobno poznaje Donalda Trumpa 40 godina. I rekao je, nemojte misliti da će Trumpov ego biti na bilo koji način čak i samo dotaknut. On će i dalje tvrditi da je pobjedio. Ako u nečemu nije, onda će zato okrivljavati bilo koga, ako treba cijeli svijet, ali Trump se promijeniti neće. Ja se tom mišljenju jednog svakako znalca mogu samo priključiti. Trump se promijeniti neće. Do koje mjere može ova promijenjena konstelacija u odnosu snaga u Kongresu utjecati na to da ga se u nekim stvarima prikoči, a da u nekim stvarima on dobije još više vjetar u jedra, to ostaje da se vidi. Da se onda vratimo toj konstelaciji, zbog čega su po vama demokrate dobile zastupnički dom, a republikanci senat? Šta nam govore takvi rezultati? Je li to u Americi samo stvar geografije, odnosno država koje inače podržavaju Trumpa i činjenice da se ovdje birala samo trećina, odnosno 35 mjesta u senatu? Ja bih rekao jedno i drugo i treće. To jest stvar geografije. To jest stvar toga gdje je baza Trumpovih birača, a to su uglavnom ruralna područja, slabije razvijena područja. Demokrati su dobili neke velike gradove i pokazali su se uspješnima u prigradskim područjima. Prema tome, rezultati tih izbora
su kako rezultat geografije, tako i rezultat podijeljenosti američkog biračkog tijela, koja se, ja ću to sad vrlo grubo formulirati, zapravo svodi na podijeljenost između urbane Amerike i one druge Amerike. Vidjeli smo da su predstavnici manjinskih, tako reći, migrantskih zajednica uspjeli na ovim izborima ući u Kongres, neki čak prvi put. Šta znači to? Je li to reakcija na Trumpov odnos prema migrantima i prema izbjeglicama? To je i reakcija na Trumpov odnos koji je u najmanju ruku iritirajući i to je i poruka Trumpu. To je poruka Trumpu da on nije uspio iz one druge polovice Amerike koja ga nije podržala kao predsjednika, da nije uspio iz redova tih birača pridobiti nekoga na svoju stranu. To je poruka da pola Amerike njegovu politiku ne prihvaća. Mnogo žena kod predsjednika seksiste, pripadnica LGBT zajednice, indijanac ili indijanka, afroamerikanke, jedna od njih sa hidžabom. To je sve prst u oko bijelim supremistima kojima Trump nesumnjivo pripada i koji su ključna snaga iza Trumpa. Gospodine Jakiću, hvala vam najljepša za ovu analizu i vaše izdvojeno vrijeme. Uživo iz Zagreba sa nama je bio novinar Tomislav Jakić.